Zaigrana maca. Ujutro se maca budi, protrlja oči pa se čudi. Nema joj mame, sigurno u lovu, dok se maca sprema za avanturu novu. Proteže šape i lijeno se vuče, u dvorište sjedne, baš joj je vruće. Leptir joj proleti ispred nosića tad, ulovit ga brzo pokuša sad. Ali leptir odleti, mahne joj iz zraka, dok maci se uvisnako striješila dlaka. Zamisli samo, leptir je zbriše, idući puta mora skočiti više. U podne maca prošeće do grada, da pozdravi prijatelje svoje sada. Tu pas je žarko što laje puno, vjeverica repa mu orahe daje. Zeko uško baš se veseli, društvu svome mrkvice dijeli. Popodne maca klupko svoje stisne, malo ga gricne, pa od sreće vrisne. Jako ga voli koturati po podu, sati joj tako brzo odu. Predvečer maca popije mlijeka, kod gospođe krave ne fali joj teka. Zahvalio joj uvijek za ukusno jelo, što u trbuščiću tako joj je toplo sjelo. Sad je već vrijeme za spavati poći, noć je kratka, jutro brzo će doći. Tad maca ponovno u pustolovine kreće, uzbuđenje traži sve veće i veće. Mama ju stisne i poljubi nježno, dok maca lagano tone u san. Jutro je blizu, odmoriti se mora, jer uskoro stiže novi dan.